mnom je danas, kao i s vama, dr. Branko Petris, psihijatar i psihoterapeut iz Rijeke. Meni je kao psihologu i kolegi budućem psihoterapeutu iznimna čast da mogu ugostiti Branka Petrisa. Pa Branko, dobro večer. Dobro večer. Kako si danas? Jako formu smo ispunili, jel da? Da. Odmah ću... Kako? Dobro sam. Dobro. Odmah ću nešto reći, jer će ljudima biti čudno da smo na ti. Princip u našoj školi psihoterapijskoj jeste da smo svi na ti. Da, ispaše nepristojno. Nije uopće nepristojno. Poznamo se dugo vremena, surađujemo, prema tome bliski smo, nema razloga da bude. Da, evo Branko, saznao sam baš nedavno od tebe da si prvi psihijatar s privatnom praksom u Rijeci. Radio si dugo na području ovisnosti, alkoholizma prije svega i tako. Koji su danas neke tvoje područja interesa? Čime se baviš? Što radiš? Prvo da ti kažem da sam karijeru, nakon što sam završio medicinu, treba volontirati u nekakvom bolničkom sustavu da bi mogao uopće dobiti neko radno mjesto. To naravno nisam si mogao dozvoliti iz egzistencijalnih razloga. Onda sam se zaposlio kao stručni suradnik alkaloida iz Skopja i predstavljao sam jednu grupu lijekova, davao sam informacije o lijekovima liječnicima. I u tom obilasku cijelog ovog našeg istarsko-primorskog, goransko-ličkog područja i otočkog upoznao partene sve liječnike na tom području, između ostaloga i u medicini rada doktora Vukelića. Izrazili smo želju da nekako uđemo u struku, da se vratim. Tako sam se zaposlio u domu zdravlja i radio sam 3 godine kao stručni suradnik. A onda sam došao u dom zdravlja kao liječnik opće prakse i radio po različitim ambulantama, a onda sam se nekako stacionirao u 3. maju i tamo sam počeo raditi sa tim liječenim klubom, zapravo voditelj kluba liječenih alkoholičara. Onda završio edukaciju iz bolesti i ovisnosti, tu 6-mjesečnu školu koju je vodio profesor Hudolin, profesor Vukelić i neka ekipa. I nakon 3 godine rada u 3. maju, obzirom da je vizija medicine rada bila da se razvija osim liječnika koji je voditelj tima specijalista medicine rada, trebao je još u svojoj ekipi oftalmologa, kardiologa, psihologa, psihijatra. Tako da smo napravili neki multidisciplinarni pristup u obradi pacijenata, u ocjeni radne sposobnosti. I tako sam ja dobio onda i tu specijalizaciju iz psihijatrije, bio na Riječkoj bolnici, na klinici za psihijatriju svo to vrijeme i uključio se odmah u područja koja su mene zanimala. To znači za vrijeme specijalizacije sam se postao dio edukacije koju su vodili profesor Klein i profesorica Moro iz analitički orijentirane grupne psihoterapije. Tu sam proveo 5 godina. I u hodu, dok sam još bio u toj grupi, nam je, kako sam ja vodio klub liječenih alkoholičara 3. maj, došla okružnica od profesora Hudolina da naš profesor Graham Barnes, gost iz Amerike koji je živio u Štokholmu, poznati svjetski psihoterapeut iz transakcijske analize, da održava dodatnu edukaciju za obogaćivanje sadržaja rada u klubovima liječenih alkoholičara i ja sam odmah otišao i javio se zapravo gore. I to te odvelo u neko novo područje. To je bilo 85. godine. I tamo sam upoznao Grahama i mogu ti reći da ja i još 2 kolega, između ostaloga dr. Đorđević, profesor Đorđević, sad je profesor, i jedna kolegica, svi su već u mirovini, mi smo već vremešni. Samo se ti ne daš? Ja se ne dam. Smo morali nakon godine dana edukacije kod Grahama Barnesa napisati neki esej o tome što je to donijelo nama u životu. Onda sam ja tamo nisam znao šta ću napisati, kako ću ja to sad opisati, jer je od toga zavisilo da li će se nastaviti suradnja sa njime ili ne. I onda sam ja jedne večeri pred samo to čitanje, odnosno susret ponovni,
sjeo i onako u hipu, u transu napisao to što. Između ostalog sam napisao da nisam sreo profesora Grahama da bih ostao profesionalno poluslijep. Jer je on zapravo donio neku novinu u način gledanja uopće na područje kojim se bavimo. Mogu ti ja reći što je zanimljivo u toj priči. Nakon prvog mog seminara u školi kibernetike i sistemske terapije, na kojem si ti bio predavač u Istri, ja sam nešto slično rekao na kraju seminara, da mislim da nisam upoznao ovu grupu ljudi da bi umro siromašniji čovjek. Eto, otprilike, tu smo na tragu nečega. Valjda zato danas se sjedimo zajedno. Da. I uglavnom, kad je došao Graham, rekao je, kad smo se sreli, bilo nas jedno 70-ak, sve već gotovi psihijatri iz bolnice, Sestre milosrdnice, tada se zvala Mladen Stojanović, pa sa klinike Rebro, pa onda iz cijele Jugoslavije je zapravo bilo puno psihijatara i psihologa i ljudi koji su već bili educirani u nekim psihoterapijskim pravcima, je rekao, sve svoje znanje ostavite ispred vrata. Ovdje dođete, naravno, to je nemoguće učiniti, ali metaforički, sve svoje znanje ostavite ispred vrata, ovdje dođete, idemo ispočetka. Šta ste tad drugčije učili tamo? Šta smo drugčije učili? Koja je bila paradigma koja je bila tako drugačija da je trebalo imati takvu metaforu? Prvo je stvorio nekakav, tu smo se prvi put susreli sa nekakvom pojmom konteksta. Dakle, stvorio je nekakav kontekst za neko drugačije učenje. A onda je rekao, ajde ustanite svi vi, pa šetajte međusobno i kad vam prepoznate nekoga s kim ćete biti u paru, sparite se, a da bude nepoznat. Onda smo se sparili po dvoje. Onda su dvoje šetali, pa su se sparili sa još dvoje. Pa su onda se šetali ti četvoro, pa su se sparili sa drugih četvoro, jer je grupa svaka trebala imati 8 ljudi. Smatra se da te male grupe ne treba imati više od 8 ljudi zbog toga što svi pripadnici te grupe participiraju podjednako vremenski. Ako je grupa veća, onda već nastane nekakav disbalans u toj interakciji i komunikaciji međusobne. I naravno u takvom slaganju tog konteksta nastanu neke nepravilnosti. Pa u jednoj grupi bilo 10 ljudi, a u jednoj grupi je bilo 6, umjesto 8. I sad kaže profesor, ne možemo tako raditi, morate biti podjednaki, molim vas da dvoje pređe iz te grupe, niko nije htio preći. On kreirao jedan kontekst u kojem je rekao, dobro, kako ćemo riješiti taj problem? I pitao je grupu koja je bila malena, koga biste vi uzeli iz te velike grupe? Oni su rekli nekog doktora Tronkoza. On je bio jedan od obiteljskih terapeuta na klinici Sestre milosrdnice i oni su rekli, pa doktor Tronkozo, pređite k nama. On je rekao, ja ne bih prešao. Onda se kaže Graham, pa dobro, šta ćemo sada učiniti? Kako biste ipak mogli dobiti doktora Tronkoza? Oni su rekli, pa možemo ga oteti. On kaže, otmite ga. I oni su otišli fizički po njega i odvukli ga u grupu. I sad, odmah za njim je prešao jedan kolega. Tako da se grupa, i kaže profesor, sad smo riješili problem, sad možemo nastaviti dalje raditi. To ti pričam jer je to vrlo značajno u tom smislu da se Tronkozo pobunio. Rekao, profesore, ali to nije u redu. Mene su prisilno doveli u svoju grupu. On je rekao, kolega Tronkozo, da niste htjeli nekim dijelićem vašega bića, vi ne biste, pa šta, ne biste prešli? Kaže, on, šta da se tučem? Kaže, ne trebate se tući, ali ima puno načina kako možete ne pristati na nešto na što vas netko pokušava nagovoriti. Kad mi kažeš kontekst, daj probaj objasniti, jer ovdje ti i ja pričamo, meni je zanimljivo da drugi ljudi razumiju koja je uloga konteksta, a da je promijenila tu paradigmu. Kontekst uvijek daje neko značenje. Dakle, ako gledaš kazalište, u kazalištu recimo pjeva operni pjevač. I to je kontekst u kojemu pjevanje na takav način pripada tom ambijentu. Ako taj isti čovjek izađe na korzo i počne pjevati neku ariju, malo će ga gledati neobično. To nije kontekst u kojem se to treba zbivati. Iako su naravno
takve intervencije radi neke poruke zapravo vrlo lako moguće i mnogi ljudi rade takve nekakve. Kako to koristiš u psihoterapiji? Kako je tu važnost konteksta za tebe? U psihoterapiji nastojimo graditi kontekst u kojemu pacijent koji dolazi, a mi ga volimo zvati i klijent, jer da ne bi odmah ga stigmatizirali sa pozicije kao bolesnika, jer mnoge fenomenologije koje nosimo jesu zapravo jezici koje govorimo. Osim hrvatskog jezika kojeg verbalno razmjenjujemo nekakve informacije, zapravo mi govorimo puno jezika na nekoj drugoj razini. Tjelesni jezik, izričaj lica, način na koji ton glasa, izbor riječi. Tako je. Dakle, to su sve paralingvistički nekakvi znakovi koje smo baš u tom susretu sa Grahamom zapravo na neki način fokusirali i nastojali učiti, ne interpretirajući značenje onoga što promatramo. Dakle, učili smo biti promatrači bez davanja značenja onoga što vidimo. Zašto? Zato što davati značenje, kad ti napraviš neki izraz lica ili napraviš neki pokret, ja dam tome neko značenje, to je moje značenje onoga što sam vidio. Ali to je prošlo već kroz puno filtera. Nije tvoje značenje onoga što si zapravo htio poručiti ili sasvim nesvjesno poručio meni. Ali ja to onda mogu koristiti kao nekakav ključ za tvoj neverbalni jezik koji će onda doprinijeti tome da mi vrlo lakše, kada na verbalnom nivou definiraš neki ishod, zapravo dođemo do nekih rješenja koji su za tebe povoljni, ako si mi ti klijent. Da, razumijem. Super mi je to. Branko, kako ja radim dominantno u nekakvoj domeni treninga izvrsnosti sa ljudima koji već uglavnom dobro funkcioniraju. Recimo radim na tome kako će neko ostvariti nekakav uspjeh u sportu, u poslu i tako. Što bi ti definirao kroz svoju karijeru kao uspjeh? Kako bi ti definirao uspjeh? Što je za tebe, što si ti primijetio da s ljudima s kojima si radio, kako se dolazi do uspjeha? Što je uspjeh? Je li to nešto vani mjerljivo, je li to nešto posve osobno, je li to neko zadovoljstvo, sreća? Što je to za tebe? Čekaj ćemo tumaći ovaj bubi da ovdje. Pa slušaj, zavisi kako definiraš uspjeh, odnosno ono što je važno jeste da kod susreta dvoje ljudi koji se nađu u određenom problemu, pa ne pravimo neku razliku. Iako mi kao terapeuti imamo naravno odgovornost u odnosu na to da vodimo neki proces ka ishodu koji definira klijent. Uvijek ga pitamo kako vidi svoj problem, jer on je kreator vlastitog problema. A ne znam, neko ima panične napade. Panični napad nikad ne nastane bez veze. Jasne. Uvijek postoji nekakva pozadina i kako on to nije mogao razriješiti na neki drugačiji način, on je progovorio jezikom koji se zove panični napad. Tako smo ga etiketirali. Tako je. I sada, ako taj panični napad ima neku svoju svrhu, trebamo otkriti zapravo šta mu taj izričaj u toj formi zapravo poručuje. Na što ga poziva. Poziva ga najvjerojatnije na neku promjenu u svom životu. Onaj koji je uspio napraviti neku simptomatologiju koju mi klasično educirani psihijatri svrstavamo u neku dijagnostičku kategoriju, pa onda znamo da li je to nekakav neurotski poremećaj osobnosti ili pak nekakav ima neko svoje mjesto u knjizi. Ima neko mjesto u knjizi. Onda određujemo nekakvu običnu medikamentoznu terapiju, tome nas uče. Dodatno se educiramo eventualno koji je zainteresiran za psihološke pristupe, odnosno psihoterapijske i nakon edukacije od opet 4-5 godina postaješ nekakav certificirani terapeut ukoliko si razriješio
kako kažu oni koji te educiraju, vlastite konflikte ili nesuglasja sa samim sobom. Gdje je tebe dovelo put od psihijatra, pa onda susret s Grahamom Barnesom, pa psihoterapija, sad si spomenuo dijagnoze, etiketiranja. Kako je to promijenilo tvoje razmišljanje o psihičkim bolestima, o tim dijagnozama? A mogu ti reći da često puta sam zavidio psiholozima. Zavidio sam psiholozima na tome da imaju sebe i klijenta. I da moraju dovesti do neke promjene koja je poželjna za tog klijenta. I mislio sam si kako ja, koji sam educiran klasičnoj psihijatriji sa tim dijagnostičkim kategorijama i sa načinima kako se to liječi medikamentozno, ja onda kad dobijem nekakvu simptomatologiju koju mogu staviti u neku kliničku sliku, onda znam i koju terapiju medikamentoznu bi trebalo dati. Kad ti oduzmu mogućnost da daješ medikamentoznu terapiju, onda moraš biti vrlo kreativan u traženju načina kako da postigneš sličan efekt, a da medikamentozna terapija nije neophodna. Ima situacija kada surađujemo sa terapeutima koji su psiholozi, s kojima dobro surađujem i koji meni pošalju jer smatraju da su se negdje zaglavili i da pacijent ima takav intenzitet smetnji da je postao disfunkcionalan i da mu moramo nekako pomoći sa nekakvom medikamentoznom terapijom. Sad je jako važno, niko od nas ne voli piti lijekove. Velika većina, barem tako iskustvo, da ljudi ne vole uzimati terapiju, jer vjerojatno je to neka povratna informacija, sa mnom nešto nije u redu. To niko ne voli misliti. I sada kada netko dođe kod mene, ja onda moram pojasniti što znači lijek. Prvo kažem nešto o lijeku, kažem zbog čega mislim da bi taj lijek bio za njega dobar, iako svakoga upozorim da je davanje lijeka novoj osobi uvijek eksperiment. Zašto? Zato što je tvoja biologija potpuno različita, jedinstvena i zapravo mi znamo kako lijek u većini slučajeva djeluje, ali tog trenutka kada ja prepišem lijek, ja kažem svome pacijentu ili klijentu, nije važno kako ćemo ga nazvati, da tog trenutka ja prestajem biti pametan doktor, a on poslušan pacijent. Nego tog trenutka mi postajemo partneri u zajedničkom poslu traženja lijeka koji će biti kompatibilan sa njegovom biologijom. A to znači imati malo nuspojava ili nikakvih nuspojava, neće ga remetiti u njegovim funkcijama, neće se vidjeti da uzima terapiju medikamentozu, neće biti zombijast, usporen, psihomotorno, a dobit će efekte koji su poželjni. To nam je cilj. Da. Kad, dakle, maknemo lijekove, rekao si, pojavljuje se onaj kreativni neki trenutak i zahtjev za takvim trenutkom. Da nađeš put kako. Što je potrebno što je za tebe karakteristika dobrog terapeuta? Terapeuta koji traži taj put, koji može adekvatno... Da nađe naravno ključ kako otključati to nepoznatu bravu. Koju pa svaki od nas ima. Da. To je idealan ishod. Kad ti dobiješ klijenta u terapiju i ne vodiš računa o medikamentoznoj terapiji, nego pokušaš raditi sa njime, onda je vrlo važno to što nas je učio Graham, a to je opažanje bez interpretiranja, ali uspostavljanje, volio je reći, kako ja vidim tebe, kako ti vidiš mene, kako ja vidim tebe da ti vidiš mene, kako ja vidim tebe da ti vidiš mene da ja vidim tebe i tako to je beskonačna petlja cirkularna koja se zapravo događa kroz našu interakciju i kroz traženje upravo tih modaliteta koji će dovesti do poboljšanja, odnosno do utišavanja simptomatologije ili traženja nekog novog puta. Sa idejom ili premisom da pacijent koji dolazi noseći određenu simptomatologiju, nikad ga ne vidim kao patologiju, nego vidim kao sposobnost da sa svijetom komunicira na takav način. I smatram da ako je on bio taj kreator svoje simptomatologije, bez obzira bila to psihoza, bila to nekakav poremećaj ponašanja ili pak nekakve neurotske tegobe ili psihosomatske, u konačnici sve su bolesti psihosomatske, onda nastojim zapravo
imati u fokusu ideju da onaj koji je kreirao simptomatologiju ili neku kliničku sliku je također najveći ekspert za razrješenje te slike. Super. I moja uloga jeste da budem, ja ne mogu promijeniti njega, niti ga uvjeravati u ne znam. Budeš facilitator. Ja budem facilitator i nastojim iskoristiti njegove resurse na svjesnoj ili nesvjesnoj razini, a nesvjesni um je veliki potencijal koji i kreira takvu vrstu simptomatologije, da napravimo promjenu koja je za njega poželjna kako bi adekvatnije se nosio sa nečim što je uopće uzrokovalo takvu vrstu smjeru. O nesvjesnom sigurno želim s tobom pričati, jer za mene ti si veliki mentor u tom području. Sekundiću, kasnije ću se vratiti tome. Htio bi te pitati, psihologija se smatra znanošću i vjerujem da i jest u nekakvim laboratorijskim uvjetima kad imamo kontrolirane varijable. U odnosu dvoje ljudi u terapijskom savezu ili bilo kojem drugom, je li to znanost ili je to više neka umjetnost i nešto drugo? Čini mi se da... Ne vidim zašto bismo to stavljali tako u kutije. Da, slažem se, ali čini mi se da je daleko od mjerljivo, od prepoznate ulazne i izlazne varijable. Čini mi se da je presložena. Naravno. Ljudski organizam koji možemo, ako imamo neki holistički pristup, nazvati tijelo-um, po Candice Pert, tijelo-um, jer je utjelovljen. To je tako dvije. Um je nešto apstraktno, nemjerljivo. To su dvije emanacije valjda istoga. Jedno je biologija sa svim svojim fiziološkim parametrima koji moraju biti u nekakvom ravnoteži. Tih organski sustavi međusobno moraju komunicirati da bi stvarali neku harmoničnu ravnotežu unutar nas. Inače, mi smo kao i kibernetski sustav. Svi kibernetski sustavi zapravo imaju osnovnu karakteristiku, a to je nestabilnost. U nama se stalno događaju promjene koje negdje nesvjesni um registrira i svojim reakcijama na primijećen disbalans zapravo radi korekcije. Nesvjesni um kažu, neko izračunao, da u sekundi napravi od 11 milijuna do 40 milijuna informacija može obraditi. Naš svjesni um je vrlo skučen. Da. Od 8 do 15 informacija u tom istom vremenskom razdoblju jedne sekunde. I naravno da je nesvjesni um i naš nesvjesni potencijal zapravo veliki resurs za facilitiranje u smislu onih promjena o kojima smo pričali. Da. Jednom sam ti se došao požaliti, imao sam neki tik i bilo je to dosta stresno razdoblje u mom životu i kažeš mi ti onako, ko zna što tebi tvoj nesvjesni um pokušava poručiti na taj način. Točno. I zanimljivo, ja sam napravio neku drastičnu akciju da to ode i nestalo je. Isti dan je nestalo. Što nam to nesvjesni um? Našao si pravi odgovor. Našao sam ključ. Što nam to govori nesvjesni um? Daj pokušaj još malo, molim te, približi tu ideju svjesnog, nesvjesnog. Pa ako ćeš onako vizualno, recimo to je kao santa leda. Kaže, Graham nam je znao reći, zamislite lubenicu koju ste hladili u vodi. Lubenica ne potone, jer je specifična težina takva da ona utone u vodu. Dakle, ne pliva na vodi kao lopta, nego utone u vodu. Mali dio lubenice koji je iznad površine vode jeste zapravo svjesni um. A onaj veliki dio koji, što je dobra karakteristika lubenice, tako se može ohladiti, jeste nesvjesni um. I sada taj odnos je 1:10, 20, nije bitno kakav je postotak, ali uglavnom taj nesvjesni um je puno veći nego što je svjesni. I kada bi pamet, šta god to bilo, bila jednako distribuirana po tom cjelokupnom umu, jer to je jedna cjelina, onda u onom isječku svjesnog, puno manje pameti. Puno manje pameti. Nego u nesvjesnom. Ili gledaš santu leda, 1/10 je gore, 9/10 je dole. I sada kako kooperirati sa tim nesvjesnim dijelom uma i pozvati ga da on zapravo... surađuje u rješenju problema. Tako je, da on zapravo... da on zapravo
aktivno učestvuje u reorganizaciji sebe samoga i svog odgovora na neki određeni problem, kojeg čak ne moramo ni prepoznati. Važno je kada radiš sa klijentom da uočiš taj trenutak spremnosti, a tu je Milton Erickson bio majstor, pokušavamo naravno učiti od toga da promatramo pacijenta i da vidimo neke obrazce ponašanja koji nam možemo onda utilizirati, odnosno koristiti da bismo stvorili nekakav kontekst u kojemu će otkloniti aktivnost svjesnog uma ili fokusirati na neki drugi sadržaj, a dozvoliti, jer nesvjesni um nas čuje kroz naše uši jednako kao i svjesni um, potaknuti nesvjesni um da možda iznađe neke druge puteve, ne putem samo simptomatologije, nego neke druge puteve koji će biti konstruktivniji za da se izrazi. Spomenuo si Miltona Ericksona. Svi koji budu gledali mogu pretražiti slobodno o njemu. Majstor u komunikaciji s nesvjesnim. Da, Milton Erickson je psihijatar američki, nažalost pokojni, koji je tako bio vrlo talentiran, kako kažu, priroda ti negdje nešto uzme, nešto ti da. On je još kao dječak imao tako nekakve eksperimente sa ljudskim ponašanjem, pa je nažalost obolio od poliomijelitis, odnosno dječje paralize, pa je jedva to preživio i bio je i slijep za boje. Da, to niste bio, tako je. Međutim, on je vrlo bio dobar promatrač i mogao je te tako mikro znakove naše prepoznati tjelesne, pa je sastavio neku listu tih znakova spremnosti za posebno stanje uma u kojemu um može lakše učiti ili reorganizirati svoje aktivnosti, a koja se zove trans. I sada, znaš kako je, samo da ti kažem, kako uvijek postoji nekakva dilema između toga šta je hipnoza, a šta je trans. Trans je bilo koje stanje nekakve promijenjene svijesti i može biti prouzrokovano bilo kojom vrstom podražaja koji je van naše kulture. Recimo nekakvo afričko pleme tamo u Africi kada rade nekakav ritual da bi otišli i bili uspješni u lovu, uđu kroz taj svoj ples u to neko stanje transa i na taj način postanu vrlo uspješni u postizanju cilja koji su si postavili. U religiji imaš molitvu, neki ljudi pa ima one molitve iscjeljenja, neki ljudi spontano uđu u trans i aktiviraju sve svoje iscjeliteljske sposobnosti i stvarno žive promjenu koju proglase naravno čudom. Djeca u igri. Ali to je naša sposobnost. Djeca u igri, pa kad se dijete zagleda u neku prazninu, pa roditelji obično nekako baš ne sviđa im se to stanje odsutnosti djeteta. Zovu ga na ručak, a dijete ne odgovara. A ono je u transu. A dijete je u transu i zapravo u nekom vrlo kreativnom procesu. Treba ga naravno pustiti u tome, dozvoliti mu to vrijeme, da se taj proces negdje formira ili završi i mora se paziti jer nekada u transu možda imaju neka neprimjerena ponašanja, ne znam, ide na balkon pa ne bi možda imao krivu percepciju okoline i napravio iskorak koji zapravo mu ne treba u životu. U tom smislu treba dijete zaštititi. Da. Kako terapijski koristimo trans? Dakle, to je onda način da mi izravnije komuniciramo upravo s tim nesvjesnim dijelom ličnosti. Pa neki ljudi dođu u ordinaciju i kaže, čuo sam da se vi bavite hipnozom, pa onda tako ja bih htio imati takav i takav problem. Onda ja malo pričam sa njime da vidim kako razumije šta hipnoza jeste. Definicije hipnoze su vrlo različite. I kakva je veza između transa i hipnoze? Niko ne može decidirano reći evo, to je tako i to je istina. I naći ćeš u medicinskoj enciklopediji i definiciju hipnoze i terapijske indikacije. Ona se po nekim klasifikatorima smatra površnom psihoterapijskom metodom, što zapravo uopće nije istina jer je Milton Erickson
najbolje zapravo rezultate postigao radom u transu i ona može biti vrlo metodologija koja stvara preduvjete da na najdubljim razinama našega uma, šta god to bilo, napravi promjenu koja je onda rezultira nekim poželjnim ishodom. I sad, kakav je odnos između transa i hipnoze, onda kažem, pa hipnoza je procedura kojom stvaramo kontekst u kojemu um dolazi u stanje transa da bi onda uspješno razrješavalo i bavilo se nekim varijablama koje svjesni um baš ne može dokučiti. Jedan dan je došao profesor Graham i rekao je, znam šta je hipnoza i znam šta je trans. Mi smo stali svi, čovjek koji se bavi dugo godina psihoterapijom i bavi se hipnozom i hipnoterapijskim radom, jedan puta sada dolazi sa jasnom definicijom šta je to, uvidom u to šta je hipnoza. I on kaže, hipnoza je odredište, a trans je kompozicija koja putuje prema odredištu. Što može biti ok? Jer hipnozom se postave se nekakvi određeni ishodi i ciljevi i putem transa dođemo do tog ishoda. Međutim, može i obratno. Hipnoza je i procedura koja može dovesti do stanja transa, koji onda opet dovodi do nekih ishoda koji možemo reći da su hipnotički postignuti. Sigurno si susreo nekad u svom radu da neke probleme radom na svjesnoj razini ne možeš riješiti i onda da je nužno pristupiti radu s tim nesvjesnim, dubljim, intuitivnim, kreativnim. Da, kad nekako demistificiramo hipnozu, jer hipnoza je zapravo prirodno stanje svakoga od nas, spremno za trans, po nekakvim, kako se sve u prirodi događa, u ciklusima. Tako se i u našem organizmu. Mi smo sustav zatvoreni u kojemu se sve događa u ciklusima. Hoćeš li ritmičnim ili aritmičnim. To znači da, ne znam, tvoje srce kuca ritmično, moje kuca aritmično. Bilo bi dobro da kuca ritmično, kao kakav kažu. Iako ima tu nekih dilema. Ali, evo, disanje je isto nekakva ritmična radnja koja je automatska i dišemo od, 14 do 16 puta u minuti. Međutim, sa disanjem možemo manipulirati, možemo zaustaviti dah, možemo dihati plitko i brzo ili kratko, možemo biti nepravilni u tom disanju. Dakle, to nije samo autonomna radnja, ona je autonomna kad je pod utjecajem nesvjesnoga, ali svjesno, dakle, možemo utjecati na to, ali ne možemo svjesno utjecati na ritam rada našega srca. Dakle, ti možeš sada udahnuti, zadržati dah i manipulirati sa svojim disanjem. Ali ne možeš da ne dišeš nakon nekog vremena. Ali kada je srce u pitanju, ako kucamo od 60 do 80 u minuti, ti možeš se koncentrirati pa pokušati usporiti ritam na 30 otkucaja u minuti, ali to ti baš neće poći za rukom ukoliko dugo vremena ne meditiraš da bi nekako regulirao svoje neurovegetativne i te autonomne funkcije. Kako se sve događa u ritmovima, oni su takozvani ultradijani ritmovi, dakle u toku dana se dogodi, onda na staničnoj razini isto izmjena tvari, ulazak u stanicu kroz staničnu membranu, izlazak otpadaka iz stanice, u tjelesne tekućine, pa onda izlučivanje iz organizma, pa onda, recimo, to su ultra kratki periodi. Srce kuca i disanje, recimo, srednje dugi periodi. Dugi periodi su možda spavanje i budnost. Budnosti i spavanje, tako. Ultra dugi periodi su kod žena menstrualni ciklus, svakih, recimo, 28 dana. I sada Milton je, promatrajući svoje klijente, zapravo došao do spoznaje da oni satima je znao raditi sa njima da bi uhvatio neke znakove spremnosti za trans. I postoje različita tumačenja kako naš um funkcionira i svakih 90 minuta se događa taj ciklus spremnosti za trans. I kada vidiš čovjeka koji možda tako bulji negdje u prazninu, onda znaš da je on
sada 20 minuta u nekoj fazi odmora između aktivnosti koje je imao prije toga i koje će imati poslije toga. I to su neki liječnici u nekom vojnom centru američkom primijetili kod kontrolora leta. Njihova koncentracija nakon 90 minuta nešto se mijenja. I onda su počeli registrirati sve te znakove i gotovo identičnu listu znakova spremnosti za trans Pisali kao Milton Erickson. kao Milton Erickson, koji je to samo okom. Da. Pa mi smo svi doživjeli nekakva stanja transa koji nismo sigurno tako doživljavali. Primjerice, vjerojatno je svako negdje vozio autom i stigao i pitao se kuda je išao ili o čemu je razmišljao zadnjih 15-20 minuta. Ili si duboko koncentriran na nekakvu utakmicu, žena ti kaže, ej, spremila sam ti sendvič ili dođe na večeru, a ti ni ne čuješ to jer si jako fokusiran. To je isto neki oblik stanja transa. Jasno, da. Tako da nam trans pruža veliku mogućnost da radimo na razinama koje je inače svjesno. Jedan od mojih gostiju nedavno bio je Samir Barač, naš proslavljeni vaterpolist, i rekao mi je da recimo da se sa olimpijade gdje su osvojili zlatnu medalju ne sjeća, osim možda pojedinih utakmica na trenutak, niti jedne utakmice. Moguće je da je igrao u transu. To je sigurno, pogotovo ako je bio vrlo efikasan. Zato ti koji se baviš unapređenjem funkcionalnosti tvojih sportaša, bez obzira što su oni istrenirani, svi imamo neki neangažirani resurs koji mislim da ako bi radio sa nekim u transu bi mogao poboljšati njegove sposobnosti. Sjećam se priče Miltona Ericksona o tome kako je radio sa... Bacačem kugle? Ne, nego sa strijelcima. Aha. I onda svi su zapravo tražili od tih strelaca da budu ukopani i čvrsti kao stijena, da puška ne oscilira. I da, naravno, pogode najveći mogući broj bodova da postignu. A on je rekao, to je nemoguće. Srce kuca, frekvencija, mi se, još ako su malo uzbuđeni. On je iskoristio to i rekao da u trenutku takvog gibanja, kada se poklopi oko nišan i meta, mogu okinuti. I postizali su odlične rezultate. Ima čak primjer, kad Milton govori, na YouTubeu je čak o radu sa bacačem kugle. Kako je s njim radio u transu i kako mu je zapravo govorio, pa gledaj, ti zapravo i ne znaš razliku, ne znam, između 21,5 i 21,60 kg. Ti zapravo možeš baciti koliko god i isto je čovjek osvojio da li zlato ili neku medalju na olimpijadi. Vrlo zanimljivo kako možemo u taj nesvjesni um ubaciti informacije, onda on je tako radi s njima ono što je najbolje za nas. Treba bi imati povjerenja. Mislim da je Graham pričao, sad se točno ne sjećam da li je sebe identificirao kao onoga koji je radio sa vozačima Formule 1. I onda bi radio sa njima tako jer oni isto odu u nekakav trans i onda da bi postigli što bolje rezultate, on je i vozača, i automobil, i cestu po kojoj je vozio, trasu po kojoj je vozio zapravo učinio jedinstveno. I u transu su puno poboljšali svoje rezultate. Zanimljivo. Branko, ti kao učitelj u školi kibernetike i svjesnostne terapije, što tražiš od svojih učenika, od mene i drugih koji smo tvoji učenici? Ne tražim ništa. Ne tražim ništa. Ali nastojim. To bih volio vidjeti. Ali nastojim zapravo biti toliko predan predavanju ili onome što radimo, da to zainteresira na svjesnoj razini svih nas. I nastojim da vas uvučem zapravo u taj zajednički kontekst nekog učenja koje će dovesti do nekakvih promjena u onom profesionalnom i osobnom smislu. Jer zapravo mi osobno smo instrument psihoterapijskog procesa. I onako koliko smo uspješni naći tu bravu kod našega klijenta,
toliko ćemo biti uspješni u facilitiranju poželjnih promjena. Zato je jako važno da terapeut iznimno dobro poznaje sebe, da poznaje svoje ograničenja, svoje neke pretpostavke, kontekst u kojem je on u tom trenutku, da bi uopće mogao razumjeti kako razumije klijenta. Tako. Moć je u klijentu, ne u terapeutu. Super. Mudrost može biti u terapeutu, u tom smislu da iskoristi tu moć koju nosi, jer onaj koji kreira problem, on nosi resurs za promjenu. On je ekspert zapravo za promjenu. I samo ga treba u tom smislu i usvojiti. Vidim da danas jako uživaš u tom istraživanju, Pa uvijek to je nešto što je područje mog, to sam ja, to je područje mog života, moj interes, smisao postojanja. Valjda imam neku misiju da smanjim koliko god moguće patnju u svijetu, odnosno kod onoga ko mi se obrati. Da. Što te vodilo? Je te uvijek vodio taj neki interes u tom životu, u tvojoj karijeri? Što te gura na? Ja kad se sjećam sebe kao klinca, uvijek me nekako zanimala, ja sam poratno dijete, 48. godište sam, i naslušao sam se priča iz Drugog svjetskog rata. I tamo negdje sa 10 godina sam razmišljao, slušajući te priče tih preživjelih ratnika, kao i mog oca i njegovih prijatelja, i stvarno sam se naslušao ružnih iskustava. Vjerujem da su bila autentična, da nisu bila izmišljena, kako bi, eto, bila priča. I uvijek sam nekako imao jedan ružan osjećaj kad su mi govorili o tome da su preživjeli oduzevši život nekome. Ja sam mislio, pa kako to sada taj čovjek koji ima neku svoju inteligenciju, pa neko znanje, neko iskustvo, i sad uništiš ga. Pa ta silna raznolikost koju je svojim postojanjem doprinosio, barem svojoj mikrosredini, odjedan puta nestane. To mi je bilo strašno, kao saznanje. I onda u meni se nekako iskristaliziralo. Najprvo sam htio biti u tim malim godinama šumar, jer sam živio u tako jednom predjelu u kojemu je priroda bila vrlo privlačna, u Trebinju. Onda sam to nekako preorijentirao, jako puno je bilo životinja oko mene i van na periferiji, pa smo imali prijatelji koje smo posjećivali, pa je bilo puno životinja. Onda mi se zainteresirao da budem veterinar, a onda se kasnije iskristaliziralo vrlo brzo, već u krajem 8. razreda, da bih htio biti liječnik. A onda u hodu, kako me zanimao uvijek ljudski um, šta to mi svašta možemo postići, onda od vajkada zapravo negdje inkliniran ka psihijatriji. Nisam baš nešto manualno spretan, pa iako su mi nudili da mnoge specijalizacije iz ginekologije, iz interne medicine, iz kardiologije, nekako psihijatrija mi je bila. Vještije se služiš umom nego rukama. Poziv mi je bio. Da. I tako. Što bi rekao za bilo kojeg čovjeka, bilo koje struke, što je najvažnije za održavanje mentalnog zdravlja? Postoji li neka jedna stvar ili opet moramo gledati njegov kontekst, njegovu situaciju? Ima li neki univerzalni, neka panacea, neka preporuka? Ono što nas neuroznanstvenici kažu jeste fizička aktivnost je imperativ. Zato što fizička aktivnost... I za mentalno zdravlje. I za mentalno zdravlje, naravno. Fizička aktivnost je zapravo nešto što detoksicira naš organizam, izbacimo tako te toksične supstance koje se metabolički stvaraju u svakom organizmu i u svakom sustavu se stvara neko smeće. Sad koliko smo uspješni izbaciti to smeće da bi naša fiziologija funkcionirala tekućije nego što inače to radi i da ne bi došlo do nekakvih patoloških promjena zbog nakupljanja nekih toksičnih tvari u našem tijelu, sigurno fizička aktivnost je izuzetno važna. Nadalje, ona je tu i zbog toga što je poticaj za regenerativne sposobnosti našeg organizma. Na koncu konca, stil života određuje našu biološku starost. Tako da kronološka dob se ne mora poklapati sa biološkom starosti. Neka istraživanja pokazuju da 10 do 15 godina možemo biološki biti mlađi nego što imamo godina. Kako ti ide za sad po tom pitanju? Kako? Kako ti ide za sad? No dobro.
Koliko uzimaš? Relativno dobro. Iako sam, moram ti priznati, prošao svašta u životu. I prebolio sam rak i infarkt i hepatitis B. Prvo zato znaš što možemo raditi da nam bude bolje. Ali kako kažu, 3 put sam skočio s lopate grobara. I pa dobro se sada nosim sa time i dobro sam, još uvijek sam fizički aktivan, do nedavno dok nije bila ove korona situacije sam imao normalno uvijek neke aktivnosti, igrao košarku, nogomet, družim se s prijateljima. Živim jedan stil života koji nastojim da bude zdrav, da bude preduvjet za zdravlje. Koliko je tu važno vježbati mozak, da ostanemo ispred te biološke dobi? Da. Intelektualna aktivnost jeste također jedan od imperativa. Kako ti nećeš znati za njega neki Janez Rugelj. To je jedan psihijatar, nažalost svi su oni pokojni već, koji je radio u Ljubljani, je napisao knjigu Dolga pot. Jer se bavio ovisnicima, a uostalom nije ga uopće zanimala dijagnoza, nego ljudi koji su bili potrebiti nečije pomoći. I napravio je cijeli program rehabilitacije da čovjeka sa dna slovenskog društva, jer je propao zbog pijenja ili uzimanja droge ili nekakvih neadekvatnih ponašanja prema sebi, sa dna u roku od nekoliko mjeseci, godine dana digne po kvaliteti života u vrh slovenskog društva. Mm-hmm. On je napravio projekat u kojemu je zahtijevao da napišeš svoju biografiju, da vodiš dnevnik, da svaki dan pišeš šta si dobro učinio za sebe ili nekoga drugoga, da tjedno pročitaš jednu knjižicu i napišeš recenziju te knjige, šta je pisac htio ti reći, da ideš jedan puta tjedno u kazalište ili neko kulturno zbivanje u gradu, pjesničko večer, komorna glazba, nije bitno, likovna izložba, da vikendom planinariš, i da upišeš naredni stupanj obrazovanja. Znači, ako si nepismen, večernja osnovna škola, a ako si doktor znanosti, još jedan doktorat ili neki strani jezik. Mm-hmm. I jedan puta mjesečno je na jednoj izmjerenoj trim stazi svakome od svojih polaznika tog terapijskog programa zapravo testirao. Jedan puta mjesečno. I vrijeme kojim bi pretrčao tu stazu je pokazivalo da li se držiš svih klauzula tog terapijskog ugovora ili negdje nešto omanjuješ. Jer ako trčiš ispod vremena koji si imao prošli puta, nešto ne štima u tvojoj posvećenosti tome. A ako možeš biti isto vrijeme ili napredak u vremenu, dakle manje vremena da pretrčiš to. Tako možeš mjeriti. Ono što si rekao da u psihologiji se ne može mjeriti. Psihologija je, odnosno psihoterapija je i na znanstvenim osnovama, na spoznajama. Rossi je rekao, najveća otkrića u psihoterapiji događaju se u području informatike, molekularne biologije, genetike. U takvim istraživačkim laboratorijima dolazimo do nekih saznanja koje možemo implementirati i proširiti psihoterapijske, odnosno efekte psihoterapije u radu sa našim klijentima. Branko, ja danas primjećujem da puno mojih klijenata jako puno čita ovu literaturu za samopomoć. Iznimno je popularna. Mislim da si sad sažeo u opisu ove jedne knjige sve što se nalazi u takvoj literaturi. I nije neka velika mudro zapravo što trebamo raditi. Misliš li da danas možda previše ljudi generalno slušaju nekakve autoritete koji nije da to nisu i nije da nemaju znanje, da se premalo zapravo bave sobom, tim svojim, što njima kaže neko njihovo nesvjesno, svjesno. Misliš li da bi nam bilo bolje da se malo, umjesto onime vani, bavimo onime unutar? Ja mislim da jedno ne ide bez drugoga. Jer zapravo u tom nekom izvanjskom možemo naći, ukoliko baš nismo posvećeni meditanti, da možemo naći, jer taj unutrašnji svemir je isto tako beskonačan kao što je ovaj izvanjski. Možemo naći poticaj. Uh-huh. I svako od nas onda bira neki određeni put. Napisana je knjiga, recimo, Placebo ste vi. Uh-huh. Placebo je pojam koji označava našu sposobnost, ne samo ime za lijek koji nije lijek, nego si uvjeren da je lijek
onda dobiješ neke efekte koje misliš da ti je dao lijek. A zapravo placebo je naša pojam za našu sposobnost samoiscjeljenja. Pa čak i za neke lijekove u kliničkim istraživanjima se kaže da imaju od 30 do 80 ili 70% placebo učinak. Dakle, naše uvjerenje je sigurno nešto što zapravo dovodi do angažiranja svih iscijeliteljskih sposobnosti našeg organizma da prevaziđe neke određene... Kojih vjerojatno i ne poznajemo dovoljno, a sigurno ne koristimo. Ne poznajemo. Pa svi rituali nekakvih tamo šamana, nadriječnika, jesu zapravo u funkciji dovođenja ili poticanja tih iscijeliteljih naših samosposobnosti u funkciji onoga zbog čega je čovjek došao uopće po pomoć. Da. Tako da mnoge procedure, pa tako i ta literatura za samopomoć može biti izvorište nekih ideja kako da se bavimo sobom. Polazište kako ćemo doći do nečega. Ne možeš preslikati, ne znam, ako tamo neko jer je drugačiji kontekst, što si na početku pričao. Tog autora, tvoj, čak tvoj kontekst je drugačiji danas nego što će biti za tjedan dana ili što je bio nekad prije. Da. I moramo se nekako imati senzibilitet za to i prilagoditi se da ne bismo se ledirali. Da. Branko, bilo mi je jako drago da si htio doći, da si odgovorio na neka pitanja, da smo mogli pričati o psihologiji, psihoterapiji i svemu. Imaš li možda još ti nešto za dodat, za reći? Pa znaš šta, uvijek se očekuje da kažeš neku mudru misao koja je formula za bilo što. Pa, uvijek ću nekako razmišljati na način da svi mi trebamo biti sposobni biti autonomni. Da radimo na nekom višem stupnju naše slobode, ljubavi i prema sebi, ali i prema drugima. Jer je ljudsko biće interakcije. Ima onih koji su samotnjaci, ali i ono što su postigli kroz tu samoću, a otišli, izolirali se zato da bi se prosvjetlili, opet dođe među svih nas kao nečije postignuće koje nastojimo dosegnuti. I pazimo jedno na drugo. Mislim da je to vrlo važno. Branko, bio mi je veliki užitak, hvala ti puno i vidimo se uskoro.